Održana je redovna preskonferencija Stožera civilne zaštite Krapinsko-zagorske županije. Broj oboljelih od koronavirusa kao i hospitaliziranih u proteklih 7 dana je u padu. Govoreći o apsolutnim brojkama, u 7 smo dana imali 320 novooboljelih, a u istom intervalu tjedan dana prije 366. I dalje pada i broj hospitaliziranih. Dnevni prosjek hospitaliziranih COVID pozitivnih osoba je u prošlom tjednu bio 19, dok je tjedan dana prije bio 27. Broj cijepljenih osoba u županiji nije se značajno povećao s obzirom na prethodni tjedan. Do sada je u županiji na prvu dozu utrošeno 67.833 doza, što bi značilo da je prema novom popisu stanovništva prvom dozom procijepljeno 56% stanovnika županije. Na drugu dozu je utrošeno 62.454 doze, što bi značilo da je drugom dozom cijepljeno 50,9% stanovnika županije, te je završeno cijepljenje u 54,6% stanovnika županije, a dodatnu booster dozu je primilo 26.134 osobe. Na području Krapinsko-zagorske županije nalaze se 32 osobe raseljene iz Ukrajine. Poslovne tvrtke pomažu u pronalaženju smještaja, ali i kod zaposlenja izbjeglica iz Ukrajine. Ali, nažalost, postoje i nedostaci. Na području Krapinsko-zagorske županije za sada nemamo ni prihvat, ni centar. Dakle, to je centar koji bi se formirao tipa sportske dvorane za prihvat raseljenih osoba do 48 sati. Nemamo ni kolektivnog smještaja za sada. Znači, to su centri i objekti koje bi mobiliziralo ravnateljstvo civilne zaštite. To znači, oni se onda mobiliziraju, oni se plaćaju, a to se ovisi o potrebama, ovisno o broju raseljenih osoba koje dolaze na određeno područje. Za sada je taj prihvatni centar na području Varaždinske županije. Padom broja zaraženih Nacionalni stožer civilne zaštite Republike Hrvatske donio je nove mjere koje su značajno ublažene. Pojavljuje se novi podsojevi virusa. Iako su mjere ublažene, pandemija još nije završila. Pa se i dalje upozoravaju građani da se drže propisanih mjera.